Te priče su sa psihijatrije mnogo zanimljive. Još kao student Banja Lučki imala sam priliku razgovarati sa pacijentima koji su bili hospitalizovani, dakle na psihijatrijskim odjeljenjima. To su sve priče balkanskog odgoja. Nema tu nikakvih čudnih priča filmskih. To su priče gdje nisu djeca dobijala ljubav od svog roditelja, gdje je roditelj tu kao svoje dijete maltretirao, kažnjavao, gdje mu nije dozvoljavao, gdje to dijete nije postojalo, jel znalo se kako se odgajaju djeca. I onda nalete neki životni trigger i okidači i desi se neki rascjep ličnosti. To je ta psihoza ili šizofrenija. Mislim da negdje stavim neki obrazac u neki kontekst. Tako da puno tih priča se skupilo u mom životu da bih ja nekako eto tako nazvala jeli, kako se izboriti sa tim balkanskim uvjerenjima. I sama sam žena koja ne pripada balkanskom obrascu, nego sam mnogo izvan balkanskog obrasca. Da li je to dobro ili to nije dobro, to će valjda vrijeme da pokaže, ali ja se osjećam najbolje u svojoj koži ovako isklesan.